Pokušao sam se ne dodirivati teme rata u ovome, recimo to tako i čak i dokumentarnom prikazu Sarajeva. Jedino isključivo želim progovoriti na temu rata na ovome ovdje memorijalnom spomeniku koji kaže da je nastao za djecu poginule u ratu za vrijeme okupacije Sarajeva od 1992. do 1995. Inače prikaz, sad kad napravim mali krug vidjet ćete još bolje, simboličan prikaz roditelja koji zaštićuje svoje dijete, a okolo u krugu spomenika su mali otisci dječjih stopala. Tamo sa strane vidite popis dječjih imena koja su stradala i možete imati 1, 2, 3, 4, 5, 6, čak i 7 ovih stupova koji se okreću, piše ime i prezime, godina rođenja i godina pogiblje. Rat je tema koja može vječno trajati, a to je za normalnog čovjeka itekako kratka tema kad završi. On će uvijek reći, normalna osoba će uvijek reći ne daj Bože nikom i ne daj Bože da se ponovi. Političar, taj sloj ljudskog društva će uvijek obrtati tu temu iznova, dodavati sol na ranu, pa na taj način će dobivati svoje poene i spašavati svoje radno mjesto i svoju stolicu u parlamentu, saboru, kako god želite. Onda su tu mediji koji isto tako jako slatko manipuliraju. Evo, odavde ćete bolje vidjeti o čemu smo pričali. Mediji će vrtiti to ko ribu na gradele i izvlačit će opet dobro za sebe, izmanipulirat će opet na svoj način. I na kraju svega toga što sam sad ispričao, mogao bi pričati ono što smo rekli ili minutu ili 3 dana. Na kraju su žrtve i najveći poraz svega toga su ova dječja stopala, što simboliziraju one najranjivije i one što zapravo nemaju apsolutno ništa s tim. Jeli, totalno je tužno i nejasno da su poginula one sitne brojke tamo, male brojke, mali životi od 5, 6, 10, 12, 15 godina, da je poginio on, a da se njega pita, ovaj spomenik ovdje ne bi ni postojao. Iako je radni dan, iako je buka i vrva gradska oko mene, a malo se slistvo grlo zato što sam se jučer družio sa malcima iz plivačkog kluba Split Sarajevo, pa onda ne možeš danas u 2021. jednostavno zamisliti da bi ne želim nikog napadati u ovom trenutku, nije vrijeme ni mjesto. Zapravo se nalazim i kraj prekrasnog spomenika koji podsjeća isto tako na pobjedu zdravog razuma. Malo mi se prekidaju misli. Nema smisla, zagubio sam se u mislima 50 puta dok sam snimao šetnju okolo, tako da više ne znam što sam pričao, pokušat ću to privesti kraju. Iako mi je lijepo, moram priznati da mi je lijepo i meni je ovaj spomenik prekrasan, simbolički je izveden fenomenalno, kogod ga je radio svakom u čast. Onako, cijeli ovaj trgić ima jednu težinu, a opet nije kič, nije nekako glupo obještavilo i privlačenje pažnje na najgluplji mogući način.